15 najčešćih frazalnih glagola sa come Prije nego što počnemo, nemojte zaboraviti da kliknete na crveno dugme koje se nalazi odmah ispod ovoga videa subscribe kao i na malo zvono pored toga jer naravno time dobijate obavještenja o svim našim novim objavama upravo na vaš telefon. Naš prvi frazalni glagol sa come je come about. Come about, jer je frazalni glagol u pitanju, ne znači doći o, pošto come najčešće znači doći kao glagol, a about znači o, o nečemu da se radi. What is this about? O čemu se ovdje radi? I tako dalje. Međutim, kao frazalni glagol come about se odnosi na nešto što se događa ili nešto što se desilo. Na primjer How did this come about? Kako se ovo desilo ili kako se ovo dogodilo? I naravno vi možete da odgovorite sa this came about, ovo se dogodilo i tri tačkice. Navedete zbog čega se to dogodilo ili desilo. Dakle come about. How did this come about? A sada imamo come across. Frazalni glagol come across ne znači doći preko, već znači slučajno naći nešto ili nabasati na nešto. I came across some of my old photos. Slučajno sam našla svoje starije slike. Sally came across a very good restaurant. Sally je nabasala na veoma dobar restoran ili ga je slučajno našla. Nemojte zaboraviti da come across znači slučajno naći nešto ili nabasati na nešto. I came across some of my old photos. Sally came across a very good restaurant. Frazalni glagol come across ima još jednu upotrebu. Odnosi se na to kako se nešto čini ili kada dobijete utisak o nečemu. Na primjer, He came across as a good person učinio mi se kao dobra osoba. Dakle, to je moja impresija ili to je moj utisak što se te osobe tiče. Dakle, come across. He came across as a good person. Sada imamo come along. Come along kao frazalni glagol znači ići negdje s nekim. Ali prije nego što pređemo na naš primjer, frazalni glagoli kao glagoli mogu da se upotrebljavaju u različitim vremenima. Dakle, iako je naš frazalni glagol come along, mi možemo da kažemo came along, a to znači da se naša rečenica odnosi na prošlo vrijeme. I naravno, frazalni glagoli su specifični po tome što je njihovo značenje drugačije od onoga što je napisano. Na primjer, come along ne znači doći duž, već znači ići negdje s nekim. Mary came along with me to the store. Mary je išla sa mnom u prodavnicu. Pošto imamo came along, u pitanju je prošlo vrijeme i prevod je išla, odnosno je išla sa mnom. Dakle, naravno, vi samostalno ovaj frazalni glagol možete koristiti da nekome kažete hajde ili dođi sa mnom, come along, come along, ili naravno da požuri ta osoba kojoj govorite ove riječi, come along. Mary came along with me to the store. I naravno, kao što sam malo prije rekla, come along može da znači požuri. Come along Sally will be late for school. Požuri Sally, zakasnićemo u školu. Come along Come along Sally, we'll be late for school. Sada imamo come back. Come back je jedan od najčešćih frazalnih glagola, a znači vratiti se. I will never come back. Nikada se neću vratiti. Come back se može također samostalno koristiti da nekom je kažete vrati se. Come back. Vrati se. Dakle, naš primjer je bio I will never come back. Come off. Come off znači odlijepiti se ili odvojiti se od nečega. Ali naravno come off se može koristiti i kada želite nekome da kažete da siđe. Ali naš primjer je The poster came off of the wall. Poster se odlijepio od zida. Come off. The poster came off of the wall. I naravno, come on. Come on je jedan od najčešćih frazalnih glagola, znači hajde ili požuri. Come on, we are going home. Hajde, idemo kući. Come on, we are going to be late. Požuri, zakasnit ćemo. Come on, Come on, we are going home. Come on, we are going to be late. Sada imamo come out. Come out znači izaći. Come out of the house. Izađi iz kuće. Come out se ne može upotrebljavati u smislu izlaska, na primjer kada negdje izađete u restoran ili kafić, već znači izaći iz nekog objekta ili na primjer iz auta. Come out. Come out of the house. Come over znači ići kod nekoga kući ili navratiti se. Come over to my house tomorrow. Dođi kod mene sutra. Ili navrati se sutra kod mene. Come over. Come over to my house tomorrow. I naravno, come over se može samostalno koristiti da kažete nekome da navrati. Come over. Na vrati. Come before. Come before imati prednost ili biti važnije od nečega drugog. My family comes before everything else. Moja porodica je važnija od bilo čega drugog. Come before imati prednost ili nešto što je važnije od nečega drugog. Naravno, come before se također može koristiti kada želite da kažete da se nešto dogodilo prije nečega drugog. Ali u ovom slučaju je My family comes before everything else. Moja porodica je važnija od bilo čega drugog. Sada imamo come to come to, pored toga što se može koristiti u smislu doći negdje, kao frazalni glagol znači doći sebi ili osvijestiti se. She came to at the hospital. Osvijestila se u bolnici. Come to. She came to at the hospital. Sada imamo come up. Come up se može koristiti i da nekome kažete da vam se pridruži, na primjer, na spratu. Dakle, ako se vi nalazite na spratu, ono a neko se nalazi ispod vas, možete da kažete come up here, dođi gore. Međutim, kao frazalni glagol, come up znači iznenada se nešto dogodilo. Something came up at the last minute Nešto se iznenada dogodilo u posljednjem trenutku Come up Something came up at the last minute I imamo come up with come up with znači osmisliti, osmisliti nešto. Na primjer, she came up with the perfect plan. Osmislila je savršen plan. Come up with. She came up with the perfect plan. I na kraju imamo come between. Come between može da znači biti između nečega, stati između nečega, ali i nekoga. Don't let them come between us. Nemoj im dopustiti da stanu između nas. Come between. Don't let them come between us. U bukvalnom smislu, ali i u prenesenom smislu. Dakle, može da se odnosi na to da se ne dopusti nekome da stane između nas, bukvalno, ali i metaforički da stane između nas u, u smislu da nas, na primjer, ne zavadi ili da nas ne dovede u neku tešku situaciju.